su se promijenili. Danas žučno reaguje i sin Bakir, pitajući Šmita kako njegov otac može biti izjednačen sa srpskim generalom, koji je, kako kaže, činio zločine, a Alija zaustavljao nasilje. Ne priča Bakir o tome kako je Alija žrtvovao mir i kako je pod pritiskom Zapada povukao potpis sa Kutiljerovog plana 1992. i tako zarad unitarne BiH mnoge živote odveo u smrt, što je lično potvrdio i sam José Cutillero, svjedočeći pred Haškim tribunalom.